I negdje ta ljubav je zapravo, ja vrlo često, mediji su to negdje prenosili, ali to stvarno jeste tako, da je Sevdah moja primarna bazna iskopina. Taj Sevdah se negdje kalio, preobličavao u meni i postajao zapravo nešto što će me okarakterisati, što će me označiti, jer Sevdah tebe bira, ne ti Sevdah. Mislim da je to zaista jedna forma koja te odabere kao svog misionara. I ta misija kao takva je vrednotna i važna zato što koncipira jednu strašnu posvećenost. Neodstupanje od tebe, neodstupanje u žanrove ne vjerujem, dakle žanrovski muzika po meni uopće se ne može rasparčati, ali posjeduje jednu takvu tragediju i patoš čovjeka o kome se pripovijeda i ispjevava, ali isto tako posjeduje tu jednu nadnaravnu emotivnost koja je po meni i otrovi lijek. Dakle, to su vrlo tanke niti i granice u kojima ti možeš da uzmeš više ili manje jednog ili drugoga. Tako da možeš i da umreš od Sevdaha, ali isto tako možeš i da oživiš. Odakle ta tuga u Sevdahu? Mislim, za blues možemo reći, uvijek će reći polja, pamuka, jako teška situacija. Pjevalo se da pa bi se doslovno preživjelo. Kad se mi nismo patili? Mi na Balkanu nismo patili? Dakle, uvijek smo bili u ratovima. Prvo to. Drugo, uvijek su bile seobe. Na koncu svega, pa ti sefardi koji dolaze iz Španjolske, oni donose jednu vrlo važnu spektralnu nit, jednu ariadninu nit koja sadržava zapravo Sevdah. Oni donose drugačiju metriku, oni donose novi melizam i oni donose nešto što nije bilo uobičajeno u sevdaholikom pojanju kao takvome, jer je ono nastajalo obično u Hercegovini i ti tekstovi nisu imali takvu jednu osnovu da se mogu kroz takve aranžmane preoblikovati i postati Sevdahom kojim poznajemo danas. Međutim, oni donose i žrtvene pjesme, donose i obredne pjesme, donose vjeridbene pjesme, donose puno toga i veselog na način da odaju nadu, a da su to opet jedne takve osebujne tragedije o kojima se priča i pjeva. Tako da se to negdje spojilo, savršen je bio spoj upravo onoga što su donijeli i onoga što su pronašli ovamo. A da ne kažem kroz ezansko učenje, odnosno molitveno učenje i pozivanje na molitvu koje se negdje ispreplalo upravo sa tom melizmatikom i takvom i bizantijsko pojanje koje je doprinijelo da se sve te negdje tvorbe preobrazuju u jednu i naprave tu jednu fantastičnu, ja bih rekao fantastičnu harmoniju unutar svega što Sevdah čini. Je bilo pokušaja nekog transformacije Sevdaha ili je li Sevdah kao takav zaživio, ne znam, u Turskoj ili je to specifikum prostora? Vidi, ja vjerujem da Sevdah postoji na cijelom Balkanu. Samo se možda drugačije zove i ima možda drugačije okvire. Ali on se prepoznaje u svemu tome. Na koncu svega, ti malo čas si spomenuo bluz. Pa to je bluz. To je bluz. To je ta patina. Zapravo mi progovaramo istim jezikom, istom sudbinom, istom tragičnošću koja je na izvjestan način pandan onoga kako se mi osjećamo, kako mi doživljavamo tugu, kako mi doživljavamo melanholiju, kako mi doživljavamo čežnju. I sve to kad onda negdje skupiš i sabereš zajedno i staviš pod jedan krov, ti vidiš da zapravo to ognjište pulsira istom vatrom, ista je pulsacija. I zapravo ne samo to, mislim da je to jedan energetski spoj metafizičnosti koji se dešava. Ne samo na sceni, nego i dok slušaš i dok to poješ, ti naprosto osjećaš da ta pjesma te liječi. I evo, u tome je možda ta simbioza koja se dešava, koja jeste katarzična, koja jeste metafizična i na svaki moguć način mantra. Ja, baš mantra. Slušao sam ovaj, ima naravno na YouTube-u, je apsolutno sve dostupno. Spomenuo sam arheologiju, pa mi je pao na pamet kad sam pričao, kad sam to sad pričao, odnosno kad si ti nekakvi stara glazbala još iz tamo Babilona, Sumera, prve pjesme koje su otkrivene, da sam naravno slušao nekakvu povijest glazbe i ima nekakve elemente, rekao bih, ovaj. Apsolutno. Pa i antička Grčka, naravno, ima elemente tog sentimenta. Apsolutno. I na koncu svega, sva ta muzika nastaje kao
a cappella izvedba. Dakle, ta jedna monofona i polifona verzija ispjevavanja koja je nastajala i u poljima, koja je nastajala negdje iza tih mušebaka, zatvorenih prozora, negdje gdje zapravo samo taj glas postaje izvor neke informacije, neke čežnje, nekog dozivanja zapravo te osobe za kojom ti toliko patiš i koju toliko voliš. Tako da, ono što je meni bilo pandan jako važno da se spojivo sa mnom i sa mojim životom i tada i sada prije 14 godina jeste da sam prozreo to da ona je potpuno dualna, kao što smo svi mi dualni. Dakle, imamo i tu mušku i žensku stranu, ali imamo tu i tu sferu djeteta koje nikad ne odraste. Dakle, ta jedna trojakost u nama, ona mora da progovara ne samo na sceni, ona mora da negdje vodi svoj život zapravo i da živi kao takva. Tako da Sevdah nikada rodno nije opredijeljen i nema roda. I meni je to bilo fascinantno. Dakle, mogu da pjevam i muške i ženske pjesme i mogu da budem ta sloboda na toj sceni. Do pa dolaska su interpretatori su zapravo interpretirali muške i ženske pjesme. Pa naravno, na samom početku. Međutim, kasnije to društvo koje voli sve da uslovljava i da sve negdje silovito postrojava i stavlja u koje kakve kalupe, ono je učinilo da Sevdah postane tvorba koja ima okvire, gdje ti tačno imaš i taj vizual, ti možeš da budeš u odijelu sa kravatom i možeš da pjevaš tu pjesmu. Ma nemoj. Dakle, to su takve gluposti i banalnosti, pa do toga da je to samo muslimanska tradicionalna muzika. Mislim, potpuno apsurdno, razumiješ me. Dakle, na ovom prostoru živjelo je toliko naroda i živi toliko naroda. I svi su se uvijek preplitali, svi su uvijek činili upravo tu jednu svetu tvorbu i te muzike kao takve koja je mogla da liječi, koja je mogla da ohrabruje, koja je mogla da podstiče, da mijenjaš svoj život, da utičeš i na drugoga i da na koncu svega ti okončavaš sa tom pjesmom i rat i najbolje.